Veliki pozdrav, dragi moji ko-kreatori. Evo video, kao što vidite po naslovu, koji se zove Put najmanjeg otpora. Želim vam malo pojasniti taj put najmanjeg otpora, jer on igra ogromnu ulogu u kreiranju vlastitog života, kada istinski razumijete da nije poanta u događajima u životu, nego u emociji koju osjećate dok se nešto događa, onda shvatite zapravo kako je moguće da je život predivna avantura, kako je moguće, neko me pitao ovaj vikend, dobro, imaš li ti loš dan? Svega, nemam ja loš dan, ja si ne dozvoljavam imati loš dan, jer prvo zamisli da mi je zadnji, a ono bio mi loš. Kako je moguće nemati loš dan, to ću vam objasniti u današnjem videu, i kako se zapravo ide putem najmanjeg otpora. Ko prati moja videa, zna da puno puta spomenem upstream i downstream, dakle uzvodno i nizvodno. Što to znači? To znači da sve što radite tokom dana se zapitate da li idem uzvodno ili idem nizvodno. Kada su otpori u pitanju, kada su emocije niske vibracije, kad radite nešto što vam se ne sviđa, kad imate nekakvu negativnu emociju, znači da idete uzvodno. Dobro. Kad idete nizvodno, kada uživate u tome, kada osjetite emocije, visoke vibracije i tako dalje, kada nemate otpore, tada idete nizvodno. E sad, da li je moguće tijekom cijelog dana ići nizvodno? Je. I tome će služiti ovaj video. Da li je moguće raditi ono što ti se ne sviđa i ići nizvodno? Je. Da li je moguće biti s onim s kim ne želiš biti i ići nizvodno? Je. Da li je moguće imati dijagnozu i ići nizvodno? Je. Da li je moguće nemati trenutno novaca i ići nizvodno? Je. Bila sam tu. Bila sam tu i sve ovo što vam govorim, govorim iz vlastitog iskustva. Znači, mi kao vibracijska bića koja, dakle, naše emocije emitiraju, odnosno vibriraju, jel' tako? Na vama je što ćete napraviti od pojedine situacije. Ja znam da nije jednostavno biti trenutno tamo gdje ne želiš biti, a ići nizvodno. No, ako nešto nije jednostavno, neću reći da je teško, ne znači da nije moguće i ne znači da se ne može uvježbati. Nije puno toga bilo jednostavno. Je li djetetu jednostavno naučiti hodati? Nije, ali ne odustaje. Pada 78 puta, da 78, da je jednostavno, onda bi se digao i prohodao. Dobro, tako da, moguće je, apsolutno je moguće. E sad, evo kako. Tako da prvo osvijestite da uvijek je pitanje emocije, a ne akcije. Molim vas, ovo je tako važno da razumijete. Uvijek je pitanje emocije, a ne akcije u zakonu privlačenja i u kreiranju vlastitog života. Znači, mnogi ljudi rade akciju sa emocije niske vibracije i zato nemaju rezultate. Oni koji shvate da je emocija ta koja kreira, će čak i postizati rezultate bez akcije. Tome sam svjedočila milion puta, što opet ne isključuje akciju, ali emocija visoke vibracije i akcija. Dajte, ja vam moram pokazati kako sam se ja sad naježila. To se meni dogodi kad ono, nešto vam kažem šta ono, još jednom vam moram ponoviti, ono, samo me prođe ježenje. Dakle, kada se uskladi emocija, visoke vibracije i akcija, događa se bomba kreativna. Dobro, e sad, lako je meni
danas biti na visokoj vibraciji. Jer ja stvarno danas živim ono, ja više ništa ne moram, ja sam se namorala. To je iskarikirana rečenica, ali je živa istina. Međutim, što to znači? To znači da sam u početku i ja radila ono što sam morala da bi do kraja života radila ono što želim. Međutim, kako se dođe do toga? Danas ja više ništa ne moram, jer sam moranja radila sa visoke vibracije. Evo, to je poanta ovog videa. Znači, i kada i danas, na primjer, da li ja najrađe ne bi više nikad kuvala? Najrađe ne bi. Rekla sam, ultimativni uspjeh će mi biti kad budem imala jednu tetu koja mi svaki dan kuva. Dobro, međutim, dok još nemam tetu koja mi svaki dan kuha, ja kada kuham, radim na svojoj emociji. Znači, ne govorim, ne da mi se kuhat, ajme meni opet moram kuhat, ajme meni koliko mi u životu kuvamo, pa dobro, ću li ja ikad prestat kuhat. To je niska vibracija i to nije put najmanjeg otpora. Put najmanjeg otpora je hvala ti Bože da si mogu ovo kupiti. Hvala ti Bože da imam kome skuhati. Hvala ti dva jela kad radim Saši za njegovu prehranu i djeci. Znači, ja vam na primjer kada pečem palačinke, pečem uvijek palačinke LCHF i palačinke za djecu. Kada radim picu, picu LCHF i picu za djecu. Sad, na primjer, pečem kokoš i povrće. Uvijek dodam i malo kumpirića za moju djecu. Znači, i po dva ručka spremam. Ali hvala ti Bože da je moj suprug živ. S guštom ću mu ovo spremiti. I hvala ti Bože da imam djecu koja još uvijek ono mogu jesti šta god hoće i uživaju i tako će slatko pojest to, jel svačate. Znači, i kada radim ono što znam da neću dugoročno raditi, to se posve se mijenja vibracija. Znači, ja kada razgovaram sama sa sobom, kažem ok, još malo pa neću više nikak kuvat, još malo. Jel ok, dakle posve mijenjam svoju vibraciju, a dok se to ne dogodi, kuham i uživam u tome. Kad sam radila posao koji nisam voljela, ovdje uopće ne trebaju navodnici, kada sam jedno ljeto uzela posao u medicinskoj firmi, bila sam u uredu od 8 do 2, išla sam ko akviziter po ljekarnama, ono stvarno mi je to bilo, nisam to bila ja. Još pogotovo kad ono uđeš u tu priču pa shvatiš da ljekarne ne uzimaju najbolje nego najjeftinije i kad shvatiš da tebi nude toplomjer koji je njima bio najjeftiniji, a neko je najbolje o ljekovima, vam neću niti pričati, ono je bolje da ne znate. Onda sam mijenjala pogled na to i rekla, ovo nije za stalno, ovaj će me posao prehraniti ovo ljeto. Zbog ovog posla ću ja sutra moći platiti stan. I to su razlozi zašto sam ja danas živim svoje snove i radim posve drugi posao. Jer i dok sam radila posao koji nisam voljela, ja sam išla nizvodno. Evo, to je poanta ovog videa. Ako imate neku dijagnozu, uzvodno je plašiti se, strepiti, čak i analizirati hoću li uzeti tablete, neću li uzeti tablete, jer ako uzmem tablete, je li kreiram da sam bolesna, ali ako ne uzmem tablete, dakle, stanite i pitajte se što je nizvodno, što mi je nizvodno, popiti tablete i osjećati se bolje i raditi na svom iscjeljenju dok ih više ne bude morala piti ili ne uzeti tablete. Na vama je odluka. Niko ne zna osim vas što je nizvodno, a što uzvodno. Kao što niko ne zna za mene što je nizvodno, a što uzvodno osim mene. Ja osjećam s čim ću lakše rezonirati. Prije neki dan me opet na Instagramu neko pitao vezano za moju Ani, kako je odgajam, škola, učenje i to. Nizvodno. Dakle, ispitujem je lekciju koja joj nikad u životu neće trebati. Nikad. Žao mi djeteta. Razumijete? Ali što je nizvodno? Nizvodno je ljubavi. Moraš ovu školu završiti. Moraš. Moraš jednostavno ovo naučiti i učiš učiti. Bit će ti lakše učiti poslije ono što te istinski bude interesiralo.
Dakle, kada ne nauči da li je discipliniran, da, opet nizvodno, ovo je za tvoje dobro, ovo je za tvoje dobro. Jer mislim, šta da dobiješ jedinice, da padneš razred, zamisli, je li to vortex? Nije. Je li okej, okay. Vortex je ljubavi, završi ovo, upisat ćeš fakultet koji god hoćeš, jer mama i tata rade na tome da ti mogu priuštiti fakultet koji god želiš, izdrži ovo. Moram te disciplinirati, ne mogu, jednostavno ne mogu podržati da ne naučiš i da te pustim vanka. Želim da naučiš učiti poslije ono što će te interesirati. Evo, to su vam neki primjeri. Kada nemate novaca, isto tako, neka metoda, meni je život promijenila ona metoda, zamisli da si dobila na lotu i sad čekaš isplatu mjesec dana. Znači, ovog trenutka si ne mogu nešto priuštiti. Što je uzvodno? Briga, ajme meni kako ću, sumnja. Što je nizvodno? Ok, ovog trenutka nemam, ali čeka me negdje. Zamisli, ono, dobila sam loto. Ka, ja znam da mnogima to zvuči blesavo, ali ka, ja bi stvarno rađe bila luda do kraja života i živila, većini, jel? I živila ovako kako živim, nego bila normalna i gladna i tužna i ne znam, ono, pesimistična i mislila da svijet ide ne znam di. Nije poanta jel vi izgledate normalni ili ludi drugima, poanta je kako se osjećate. I ako su meni te metode u datom trenutku donosile rezultate, a moj današnji život vam je rezultat svega što vam ja pričam, onda ću ja bi luda, ako treba pred cijelim svijetom, i zamišlja da sam dobila loto. Dobro, evo, tako da to je dakle put najmanjeg otpora, se bira iz trenutka u trenutak. Sada moram ići na taj sastanak. Što je pozitivno u ovoj priči? Što mogu napraviti da dignem svoju vibraciju? Imate video zašto se razmišlja pozitivno ili ovako nešto. Tu sam vam detaljno objasnila poantu i dubinu pozitivnog razmišljanja. Nema tu banaliziranja, misli pozitivno, cvrčci, cvijeće, ružičaste naočale. Misli se pozitivno da se dođe na vibraciju takvog ishoda. I kada vi idete na sastanak sa tom drugom vibracijom, ok, odradit ću ovaj sastanak, što je pozitivno ovome, možda ću čuti nešto od nekoga, možda putem sretnem, ljudi, ja sam tome svjedočila. Ja sam svjedočila 1000 puta kada bi išla napraviti nešto što mi se ne da, promjenom pogleda na to, svjedočila bi posve drugom ishodu. Ok, i evo, birajte svoj put najmanjeg otpora, jer to je, vi ste ti koji dižete vibraciju. Znači, možete ovog trenutka biti na dnu i početi birati put najmanjeg otpora. Kako on izgleda? Emotivno dobro. Emocija je pozitivna. Samo u glavi okrećete, znači, situaciju prebacujete u pozitivnu, u zahvalnost, u razumijevanje. Od banalnog primjera kad vam se nešto desi, samo pitanje tko zna zašto je ovo dobro, je posve vam promijenilo vibraciju i onda to vježbate. I onda se dogodi da nemate loš dan. Moje dijete je cijeli vikend bilo bolesno. Ja nisam imala loš dan jer sam rekla hvala ti Bože da mu je prehladica najgore što će mu se desiti u životu. Tražila sam pozitivne aspekte, igrali smo se, spavao je s nama u krevetu, grlili smo se, igrao se sa Sekon, proveo je 2-3 dana kući. Dakle, što pozitivno iz ovoga izlazi? Evo, to je put najmanjeg otpora. I onda ne možete imati loš dan, ne možete imati loših 5 minuta, jer sve što vam se događa, vi prebacujete u put najmanjeg otpora. Bila se radi o novcu, o partneru, o zdravlju, o poslu, o bilo čemu. Evo, nadam se da sam vam malo pojasnila i još ću vam jednom ponoviti, nikada nije poanta u događajima i situacijama, nego u našim emocijama. Kada smo u nekom događaju ili u nekoj situaciji. One određuju
kako će vam put izgledati, što ćete kreirati. Još kad shvatite da je emocija manifestacija, onda shvaćate da u točno u datom trenutku vi znate što ćete manifestirati po emociji koju osjećate. Eto ga, puno vas volim, nadam se da je malo jasniji ovaj put najmanjeg otpora. Uvijek možete ići nizvodno. Uvijek. Tako je život i zamišljen. Učili su nas da je neka briga, žrtva, šta odricanje ili ne znam šta put do sretnog života. Nije. Nije. Eto ga. Puno vas volim. Ćao.